Dakle, mislim da je puno važnije još jednom naglasiti da Andrej Plenković, kad mu odgovara, se voli predstavljati kao sjajan briselski đak, a onda kad mu ne odgovara, pokazuje jako puno tendencija koji vode prema autoritativnosti i zapravo sklonosti da ako treba zatvorimo granice, jer to šteti njemu i HDZ-u. Meni je fascinantno da se trenutno bavimo time što je rečeno u kojem intervjuu i apsolutno više ne pričamo o tome da se u ministarstvu, u toj aferi očito dogodilo nešto gdje su zamračeni novci. I onda imamo premijera koji na najavu izvida europskog javnog tužitelja izađe van i kaže nije to njihova nadležnost, to je bilo drugačije po kontima, to su zapravo hrvatska sredstva. Da li to nešto mijenja na stvari u tome što se dogodilo? To je ono što je strašno i što je stvarno epska katastrofa. A kad pričamo o europskoj javnoj tužiteljici, možemo samo reći da podržavamo njezin nastup i da izražavamo apsolutno žaljenje prema građanima ove zemlje, da je Hrvatska uopće zbog ove afere dovedena u takvu situaciju, da se sad događa da se premijer, službene hrvatske institucije dopisuju sa europskom javnom tužiteljicom preko medija. Ne podcjenjujem tu ulogu medija, ali to je nešto što je baš onako jako, jako loše. No, ona eksplicitno kaže, dakle, da s jedne strane da ne govori hrvatskim ili drugim zakonodavcima kako da pišu zakone, a s druge strane ignorira hrvatski zakon koji piše da je za sport nadležan isključivo glavni državni odvjetnik. I po tome Hrvatska nije usamljena. To je tako u nizu drugih zemalja. Dakle, može li glavna europska tužiteljica ignorirati ono što piše u hrvatskom zakonu? Ne smatram da europska javna tužiteljica smije ignorirati zakone Hrvatske. Ali vratimo se na početak. Kako smo uopće došli u takvu situaciju da se sad prepucavamo sa europskom javnom tužiteljicom preko medija? Da li će netko vratiti ta sredstva, da li će nestati afera? Neće se to dogoditi. Ta sredstva su otišla nekome u privatne džepove. Da li će se ikada utvrditi kako, na koji način i tko je sve odgovoran, kad znamo kakvo je stanje u hrvatskom pravosuđu, to je veliko pitanje. Ali kako uopće smo se doveli u situaciju da se branimo na način, aha, sredstva su europska, nisu nadležni, a zapravo vidimo da mi po tome nismo radili apsolutno ništa. I to nije prvi puta, nažalost. Činjenica da spora pravnog uopće nema jer USKOK nije tražio razrješenje spora od glavnog državnog odvjetnika. To je procedura po hrvatskom zakonu. No, međutim, kako je moguće da glavna europska tužiteljica negira takvu proceduru? Pa europska tužiteljica je očito sad u ovoj fazi odlučila tjerat neke stvari do kraja na čistac, makar se to nama u nekim njezinim koracima ne sviđa, jer paralelno smo imali određene izjave i gospođa Laptuš gdje se govori o tome da im se apsolutno otežava rad u Hrvatskoj. E sad, ja stvarno nemam dovoljno informacija kakva je suradnja, kako funkcionira, tko kome pomaže, tko kome odmaže, ali se vraćam na početak. Nestala su sredstva, afera je očito velika, uključena je vrlo važna osoba predsjedniku vlade gospodinu Andreju Plenkoviću i opet kad nema kuda, sad idemo u neku maglu, samo da ne bi raspravljali o meritumu što se dogodilo i tko je odgovoran. Je li to po vama nebitno pitanje ko je nadležan za taj spor? Ako ga bude? Ako me zanima samo meritum, a zanima me samo meritum, na kraju mi je apsolutno nebitno tko će biti nadležan za to da stvari dotjera van na čistac. Nestala su sredstva, očito nisu utrošena u interesima građana ove zemlje, nego su utrošena prema nečijim privatnim potrebama. Čak i ako je pri tome pregažen taj hrvatski zakon? Rekao sam vam da ja stvarno nemam dovoljno saznanja o tome, s obzirom da se sad svašta priča u ovim danima, kako stvari funkcioniraju, tko kome pomaže, tko to kome odmaže i gdje je sve zapelo i gdje su sve problemi. Nisam koordinator između Europskog javnog tužitelja i DORH-a i USKOK-a.